Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedan županijski periskop. Emisiju posvećujemo gradu Dugom Selu koje je ovih dana proslavilo svoj dan. Svečano su uveličali mnogi čelnici susjednih općina i gradova, a svojim je dolaskom Dugoselšane počastio i sam predsjednik Milanović. Sve je dočekao domaćin Nenad Panijan. Dobar dan, prije svega mojim dragim sugrađankama i sugrađanima. Nakon 6 godina, današnji dan, mogu biti ponosan. Svi koji su me zvali i pitali zašto je toliko policije u gradu Dugom Selu, mogao sam im s ponosom reći. Prvi puta u ovom našem malom gradu mogu s ponosom predstaviti predsjednika Republike Jedinjene nam domovine Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića, i hvala vam na dolasku u naš mali grad. To nam znači puno potpora našem radu i onome sve što smo radili od 90. od osamostaljenja. Hvala svim dragim gostima, izaslaniku Sabora, mom dragom prijatelju i susjedu Mati Čičku. Hvala lijepo mom turopoljcu, Edvinu Kolarcu. Hvala lijepo mojim dragim prijateljima iz stranke Fokus, gradonačelnicima gradova, gospodinu Bajsu i gospodinu Zurastu, saborskim zastupnicima, mom prijatelju Davoru Nađe, mladom predsjedniku stranke liberala. Ja sam liberal, slobodan čovjek i svi ovdje ste, nadam se, moji prijatelji. Ja nisam političar, ne znam ja to. Ja sam običan čovjek i više neću reći ja nikada u ovom govoru. Ja sam sad predsjedniku rekao samo molite Boga da se ne raspače. A emocije su, kaj mogu. Zato kad vas ovdje sve vidim, generala svog, mog ratnog zapovjednika Nikolu, moje drage počasnog konzula Emila, počasnog, zapravo konzula Republike Kosovo. Nažalost, danas nije mogao doći moj prijatelj Javuz, ambasador Turske, da s ponosom vidimo što se ovdje radimo. Vidjeli ste ovaj film. Kad je krenuo film, isto sam gospodinu predsjedniku rekao, uživajte, gospodine predsjedniče. Mala smo država, ima nas samo 3.800.000. A skoro svi se već poznamo koliko živimo zajedno. I ovaj mali grad i ovi gradovi okolini Zagreba, pa i gradovi u Istri, pa već sad i gradovi u Dalmaciji, Međimurju, Zagorju, ali smo malo zaboravili na Slavoniju. Ja želim kao grad Dugo Selo i svi ovi gradovi, mojih prijatelja, da damo primjer svim ostalim gradovima da se može, bez politikanstva i politike, jer jedini nam je zadatak spasiti ovo što imamo. A vjerujte mi, cijeli svijet sam obišao i kad god sretimo u Zračnu luku u Velikoj Gorici, Franjo Tuđman, ja sam doma. I možemo otići van, i svi koji odlaze van ili se vraćaju, veli, ja bi ipak rađe doma. A na nama ovdje svima je velika odgovornost, to sam rekao i Svetoj Nedelji, da naše djeci usadimo ljubav prema ovoj zemlji. Možemo dati škole i zanimanja i novce, čak i poslove, ali ako ne skupimo glave i shvatimo da smo jedan poseban narod u centru Europe, na jednom prekrasnom mjestu u obliku zmaja, imamo more, planine, imamo doline, imamo puteve, spajamo sve. Svi su željeli ovdje živjeti od starih Grka, Rimljana i nadalje. Ajmo poštovati mi ovaj mali komadić zemlje i izgraditi ga onako za primjer ostalima. A blizu smo, ušli smo u Europu. Jednostavno, trudili smo se i uspjeli smo. Dugo Selo je povećala proračun 4,5 puta. Neću reći zahvaljujući meni, niti čak mom timu, zahvaljujući svima nama koji smo shvatili da moramo zajedno povući i napraviti sve ovo. Što će biti druge godine? Svaki dan crtam, na godišnje mi je dosadno, pa crtam, pa šaljem arhitektima i imam viziju. Morate imati viziju. Ne samo mog kraja, i susjednih krajeva, i Rugvice, i Brdska, i Zeline. Još samo da pomognemo gradu Zagrebu, to nam je zadatak svima, malo da stisnemo tamo. Nadamo se da ne bu kriva trava rasla. Ali,
Prije svega zajedništvom možemo dalje. Županija pomaže, županija treću školu mora napraviti. Mi već imamo otkupljivanje zemlje za četvrtu. Rugvica nam je odmah ispod, moramo se spojiti nogostup. Brdsko mi je odmah tam lijevo, istok županije je bio godinama zanemaren. Lako ovima tam, Samoboru i Svetoj Nedelji i Zapršić, oni su na zapadu, ali mi smo opet na istoku. Taj istok je stalno zanemaren i zato vas sve molim na svim nivoima da nam pomognete bez politike da sagradimo ovaj kraj, da prihvatimo nove stanovnike, ali da mi budemo gazde. Dao sam naručiti demografsku studiju, zelena strategija je gotova, svi ti papiri su na stolu, samo ih trebamo dobro proučiti i zajedno nastaviti raditi. I samo zato se bavim politikom. Onog trena kad ću vidjeti da me neko ne voli, kad me mrzi ili da ću ja postati bahat, otići ću sam. Cezar je pretjerao, pa su ga piknuli. Znači, kad se izdignete iznad ljudi, onda postanete nevažni ljudima. Iduće godine, wow, gradi se treći kružni tok, sad sam potpisao građevinsku, 12 ili 14 tvornica, pogona, skladišta, škola, osnovna, još jedna, treba nas za djecu, još jedan vrtić, ne znam, više izgubim se u ovom svemu. Ali to su projekti. A ono što ste vidjeli na ovom filmu su nekoliko stvari koje su meni i građanima značajne. Muzej u Leprovici, vatrogasni muzej. 100 godina vatrogastva u Dugom Selu, pa 75 godina u Andrijelovcu. Bio sam ponosni sudionik dvije vatrogasne olimpijade 2017. i prošle godine u Filahu i u Celju i tada sam vidio koliko su ti ljudi značajni u ovome društvu. Da ne kažem Crveni križ i naravno otvaranje Kica i ponosno objavljivanje slika izložbe druge gardijske brigade, moje brigade u kojoj je bio moj otac. To su sve uspomene i ono što moramo čuvati. Tradiciju, poštovanje jedni prema drugima. Dok god budemo poštovali jedni druge, nadam se da se bomo posvadili, jer tek kad se svadimo znači da nam je stalo. A onda kad se pomirimo, onda idemo dalje. Hvala vam, gospodine predsjedniče, što ste učinili ovaj grad dostojnim vašeg posjeta. To nam puno znači kao Dugom Selu, kao građanima ovoga grada, znači da radimo nešto dobro. I sada ćemo se truditi još više i pozdravljam vas sve koji ste ovdje došli na 814. godišnjicu grada Dugog Sela. Pitao me gospodin predsjednik kako dugo sam tu, onda sam danas baš gledal svoje rodoslovje. Moji su došli 1573. bi rekli Fetivi Dugoselec. Ali ovdje 22.000 Dugoselaca, baš me briga od kud su došli, dok god bu na ulazu i na izlazu Dugog Sela pisalo Dugo Selo, umjesto Obude srce, mjesto gdje ste osnovali obitelj, gdje razvijate svoju obitelj, život i svi smo mi jedno, mi smo Dugo Selo. Hvala vam lijepo i uživajte. A nakon domaćina svoju je čestitku uputio i predsjednik Milanović. Poštovani domaćine, gospodine Panijan, gospodine predsjedniče vijeća, poštovani zaslanici, dame i gospodo, sretan dan grada. Konačno sam shvatio koji je dan grada. Prije sam znao da je ovo grad ispod Martin Brega, nego da je Dugo Selo. Međutim, to nije bilo dovoljno da po izlasku iz auta i kratkog razgovora napitam gradonačelnika kao da sam došao u Donji Lapac, a ne u Dugo Selo. A kad je ono ove godine, Martinje? Za dva dana ću vjerojatno u Splitu pitati, čujte, ovdje negdje je more, ne? Dakle, ovo je grad Svetog Martina i jedno lijepo, ugodno, kvalitetno mjesto za život. Srce mi je veće od lubenice da ste konačno dobili taj nadvožnjak. I ova majica s kojom je tako srčano i fascinirano paradirao jedan od protagonista ovog filmića, I Have a Dream. Bože, mora da ste bili u stvarno teškoj situaciji ako je tako nešto predmet velikih snova, običan nadvožnjak, jer konačno ste dobili ono što vam pripada, to je trebalo biti puno ranije. Jer prije je ulazak u Dugo Selo bilo prebacivanje preko pruge kao vjerojatno prva proletarska brigada preko pruge u Ralovcu kraj Sarajeva prije Iglinskog marša. Ružno se ulazilo u grad. Sad to izgleda kak treba,
i sa proračunom koji imate, koji je velik, to je dosta novaca za ovako ipak mali grad od 22.000 ljudi, možete napraviti jako puno i bez da sanjate i bez da imate nekakve snove kakve Martin Luther King imao. I nažalost, da je bio budniji, znam da ovo zvuči malo zajedljivo, ali da je bio budniji, možda bi bio i živ. Možda bi bio živ i danas. A to o čemu je on sanjao i za što se borio, da planine budu niske, a da doline budu uzvišene i da njegovo četvero djece, kada postanu ljudi, ne mjere i ne ocjenjuju prema boji njihove kože, nego prema kvaliteti i sadržaju njihovog karaktera, doslovno tim znanjima, to je zaista san. Ovo što vi radite posao, radite ga dobro, radite ga odgovorno, ljudi to vide, i koristite svaki euro iz europskih fondova, držite do toga da ih koristite na pošten način, kak treba već, da odolite izazovima kojima, nažalost, mnogi podlježu, tako je to, i da iskoristite svaki euro koji Europska unija pruža Hrvatskoj u ovom trenutku i u ovoj fazi našeg društveno-političkog razvoja, jer već sutra toga neće biti. Što zato? Jer ćemo mi biti nešto razvijenija zemlja, nadam se, pa ćemo i biti manje kvalificirani za tu vrstu pomoći. A što zbog toga što Europska unija nije zamišljena kao nekakav transfer fond u kojem bogati cijelo vrijeme daju puno novaca manje bogatima u toploj nadi i želji da ti manje bogati u bogatstvu prestignu njih. Tak se ponašaju bedaci. A bedaci ne vode Europsku uniju i ovaj novac koji nam stoji na raspolaganju treba do zadnjeg eura iskoristiti koliko je gotovo moguće, jer ponavljam, već sutra ga neće biti. Ali će biti Hrvatske, valjda i Europske unije, za nju ne znam, međutim, ultimativni cilj, ultima ratio svih ovih napora, suza, krvi, odricanja, nadanja i snova je bila Hrvatska država i dobar život ljudi koji žive u njoj, u kojoj bi, kao što ste vi rekli, gospodine Panijan, mi trebali biti gazde, kako jedna slovenska pjesma završava, na slovenskom smo mi gospodar, to mi jako dobro razumijemo, prema tome i u Hrvatskom je moramo biti gospodari i mjeriti je, a onda i rezati, izrezivati prema vlastitoj slici, prema vlastitim željama i prema vlastitim preferencijama, jer ovih, kako rekao ste, 3.800.000, dodajem još 90.000 po popisu, to ste zaboravili, to je malo više od Zadra. Svaki čovjek se računa u maloj Hrvatskoj. Boga mi je 3.890.000, skoro milijun manje, nego kada je 1991. godine Hrvatska napadnuta i kada je obranilo malo dobrih ljudi, skoro milijun ljudi manje. I to je jedna nezgodna situacija, ali nije tragedija. S time se ljudi nose, idu dalje, napreduju, bore se za sebe, u konkurenciji koja je žestoka i koja ne pita za nas. Ako nama nije stalo do ove zemlje, ja vjerujem da je. Ono što je bitno je da je jedino nama stalo. Drugima nije, bez obzira kakvu emociju imali prema nama, ne moraju nas mrziti i ne mrze nas, ali smo im sporedni. Nismo im u vidnom polju. Samo mi se pitamo i samo mi na kraju brinemo i skrbimo i samo je nama stalo do ove zemlje. Gospodine gradonačelniče, gospodine predsjedniče vijeća, uvaženi gosti i izaslanici, dame i gospodo, još jednom želim vam sretan dan grada, dobru zabavu sutra na Svetog Martina i ne pretjerujte, ali dajte svoj obol. Živjeli. U ime vlade i Zagrebačke županije čestitku je uputio zamjenik župana Ervin Kolarec. Uistinu mi je zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, našeg župana gospodina Kožića i sebe osobno. Evo, vidjeli smo iz ovog filma, iz govora predsjednika vijeća i gradonačelnika, da se ovaj grad razvija u dobrom smjeru, da ima brojne projekte, da je poželjan za život, da mlade obitelji dolaze ovdje nastaniti se i živjeti u našoj Zagrebačkoj županiji.
Također želim istaknuti da u svim važnim projektima, bitnim projektima za grad Dugo Selo, snažnu podršku financijsku i svaku drugu daje Zagrebačka županija. Napomenuću da smo evo pri kraju izgradnje regionalnog centra kompetentnosti ovdje u Dugom Selu, strojarstvo 4.0. To je vrijednost investicije sa građevinskim radovima, sa edukacijom, sa opremanjem preko 2.400.000 eura. Što se tiče osnovne škole, napravili smo idejno rješenje i tu osnovnu školu prijavit ćemo na 100% financiranje na onaj plan, nacionalni plan oporavka i otpornosti. Također želim istaknuti da naš ŽUC Zagrebačke županije ima povijesno ulaganje od preko 87 milijuna eura, pa upravo evo i ovdje u Dugom Selu iz tog paketa radimo na 4 projekta, a to je sanacija 3 mostova i jedna sanacija kolnika na županijskoj cesti, a vrijednost radova je preko 820.000 eura. Evo, razvidno je da je županija partner kako gradu Dugom Selu, tako i svim gradovima na području naše županije i općinama, jer u interesu nam je stvarati nove vrijednosti, stvarati kvalitetan i dobar život svim žiteljima koji žive u našoj županiji i budite sigurni da ćemo to u godinama koje dolaze itekako brinuti i raditi kao i do sada. Ja želim gradonačelniku Panijanu i njegovim suradnicima da nastave ovako raditi, da izrealiziraju sve projekte koji će ići za dobrobit žitelja ovog kraja i ovog grada, a mogu samo reći da Vlada Republike Hrvatske, s kojom imamo izuzetno kvalitetnu suradnju, da zajedničkim snagama sa gradovima i općinama možemo izrealizirati brojne projekte kako bi stvorili dodatnu vrijednost, kako bi privukli mlade ljude najprije da ostanu, ali kako bi privukli kao i Dugo Selo brojne obitelji da dođu zasnovati svoje obitelji na području naše Zagrebačke županije. Mislim da smo svi skupa na pravom putu, apeliram na sve vas da zajedničkim snagama i dalje gradimo bolje sutra i Dugog Sela i naše Zagrebačke županije, a na kraju svim laureatima čestitam na njihovom doprinosu u kulturi, sportu, gospodarstvu, što su dali sebe, utkali sebe u uspjeh kako ovog mjesta, tako i Zagrebačke županije. Želim vam svako dobro i puno uspjeha u radu, a u projektima koje ćete imati i dalje ćete, kao i do sada, imati podršku Zagrebačke županije. Živjeli! A s drugog kraja županije, Dugom Selu, čestitao je i gradonačelnik Svete Nedelje Dario Zurovec. Prvenstveno, moram priznati da mi je zaista iskreno i uvijek drago kad dođem u Dugo Selo. Mislim da na početku moram reći nešto što vas sigurno sve zanima. Naime, prvu damu Dugog Sela, našu dragu Sunčanu, sam uz njezinu dozvolu izgrlio, izljubio, tako da nismo imali onaj pokušaj, kako bi rekao naš predsjednik, da ju startujem. Znači, sve je išlo sukladno našoj dobroj volji i jednom jako lijepom odnosu. Na koncu konca, baš taj jedan lijepi odnos i prijateljski odnos koji imam sa vašim gradonačelnikom, ali i sa njegovim suradnicima, uvijek mi tu izmami osmijeh na lice. Naime, dok sam bio student, puno sam ovdje tu boravio, a na koncu prijatelji koji me ovdje tu vežu, ponajprije iz studentskih dana, s njima sam radio, vjerovali ili ne, ne samo dio vezan za informatiku, nego uvijek popularnu bauštelu. Znači, nema, ja mislim, vjerojatno stana koji nismo adaptirali na tom jednom dijelu Zagreba, gdje su se naravno mogli dobiti ok poslovi. Bilo je ovako malo krizno vrijeme, pogotovo između 2009. i tako negdje do 2012. I onda naravno probali smo zaraditi koju lipu više, a na koncu konca, evo, i ti novci su mi dobro došli, s obzirom da evo i od tih prvih zarada sam si kupio i prvi laptop. A kasnije evo i otišao i u dobrom smjeru, barem se tako i nadam. Na koncu konca, Neno mi je dobar savjetnik u smislu koje su dvije stvari koje on najviše poštuje. A to su vam dizalica i finisher. Kada vi gledate video, tu se grade zgrade, tu se asfaltiraju ulice, rade se biciklističke staze, a na koncu konca čovjek je ispunio svoje predizborno obećanje još iz 2017. kada je rekao da će vratiti Dugoselcima i Dugoselkama osmih na lice.
a ja ovdje vidim puno nasmijanih ljudi, vidim puno dobro raspoloženih ljudi i to me uistinu raduje. Dok sam gledao video, i s time bih završio ovo kratko obraćanje, vidio sam da je gospodin Jurec imao majicu sa Martinom Lutherom Kingom, gdje je pisalo ja vjerujem. Sad ću malo parafrazirati gospodina Martina Luthera Kinga, koji je baš u tom jednom momentu kad se borio za prava crnaca, kada je on rekao da on vjeruje da ovaj gore nije zamislio da ćemo mi dolje živjeti tako. A ja se budem sada usudio pa ću reći da sigurno se i svi ovi branitelji, tu na čelu sa generalom Markačem, gospodinom Tomincem i mnogima vama koji ste prošli ratište, sigurno niste borili da bi mi danas živjeli i u ovakvim uvjetima. I zato je na meni, Nenadu, ostalim kolegama u politici da živite bolje, da napravimo takve uvjete, da vam svima bude dobro i na koncu konca da manje pričamo o problemima, više o postignućima i na koncu da fino proslavimo Martinje ko veseli i nasmijani ljudi. Stoga, drage Dugoselke, dragi Dugoselci, dragi prijatelji, želim vam čestitati vaš dan grada, a sutra nemojte pretjerivati. Znam da je vikend, ali probajte umjereno proslaviti sa osmijehom na licu. Hvala vam. Nakon uvodnih govora i slijeganja emocija, gradonačelnik Panijan podijelio je s nama svoje dojmove kao i buduće planove i programe. Kada krećete praktički od nule, ali građevinskim dijelom, naime, treba stići Europu u svim primarnim stanjima kao što je komunalni sustav, prometni sustav, školstvo, predškolski odgoj i sportske infrastrukture, treba izgraditi puno. Kada krenete, onda vam to izgleda glomazno. No, jedan put kada se kotač okrene, kada shvatite na koji način se prikupljaju sredstva, kada imate projektante, kada imate tim ljudi, ono što je najbitnije, i kada imate viziju, onda sve odjedan put je lako. Danas kada su me pitali što za iduću godinu planirate, jednostavno sam se blokirao. Toliko je toga, ne znam od kuda počnem, a već razmišljam o 26. 27. i 28. Znači, izgleda što se morate kandidirati još jednom. U prijašnjim našim razgovorima primijetili ste, vi sami ste to rekli, gradu u Dugom Selu nedostaje jedan mali centar, jedan mali trg, i to sam, ako sam dobro razumio, nešto se počelo raditi u tom smjeru. Da, ljudi ne shvaćaju da ovaj postojeći centar više neće biti centar kao neki drugi centri. Naime, grad Dugo Selo se naglo širi. Grad Dugo Selo stambene objekte širi van ovog centra i ti ljudi zaista trebaju isto i svoj park, i svoj trg, i svoj centar. Naime, grad Dugo Selo će imati svoje kvartove, neće više imati mjesne odbore, nego će imati kvartove jer naglo raste, a u svakom kvartu mora biti jedan trg, mora biti jedan park, mora biti jedno dječje igralište i mora biti dječje vrtić. Ja predviđam tri trga i još jedno tri ili četiri parka, otkupljujemo zemljište i nadajmo se da ću moći taj plan objaviti iduće godine. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovom izdanju Županijskog periskopa. Hvala vam na pozornosti i do sljedećeg mjeseca, srdačan pozdrav.